Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Pratite Izvan okvira. Večeras fokus na nekoliko tema. Aktualni popis stanovništva koji je od velike važnosti za pripadnike nacionalnih manjina. Juče su održani dopunski manjinski izbori. Odabrano je 90 vijećnika i to s vrlo slabim odazivom 10,6% birača. Na sjeveru Kosova počela je primjena dogovora Beograda i Prištine o registarskim tablicama i tako je okončana 13-dnevna kriza i blokada graničnih prijelaza. U emisiji Izvan okvira naši večerašnji gosti su saborska zastupnica albanske i još četiri nacionalne manjine, Ermina Lekaj Prljaskaj. Dobro vam večer. Dobro večer. S nama je večeras i potpredsjednik vlade za društvene djelatnosti i ljudska prava, Boris Milošević. Dobar večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Krenimo s aktualnim. Evo, jučer su održani dopunski manjinski izbori. Dakle, biralo se 90 vijećnika u vijeća i skupštine. Nije neka velika, ne da nije velika, nego je slabije odaziv. Gospodin Milošević, kako to, evo, iz DIP-a kažu da je možda trebalo, dakle, malo više promidžbe? Pa, izlaznost nije za pohvalu, ima tome više razloga. Svakako, dopunski izbori su dobar izborni institut koji omogućava da nacionalne manjine u onim sredinama u kojima to zakon njima garantira budu politički predstavljene u općinskom i gradskom vijeću, odnosno županijskoj skupštini. Iz tog razloga, pošto nije bila osigurana njihova zastupljenost na redovnim izborima u svibnju, raspisani su ovi dopunski izbori gdje ipak nije bilo te napetosti u brojnim sredinama, nije bilo velike konkurencije, mediji nisu bili toliko zainteresirani. I s druge strane, treba voditi računa, pogotovo što se tiče većih sredina i u manjim sredinama, puno manji broj biračkih mjesta je bio. Ljudi su navikli kad izađu na izbore da glasaju uvijek na istom svom biračkom mjestu. Dakle, nije stvar nezainteresiranosti po vama, već je možda trebalo malo bolje organizirati da birači ne putuju dugo do biračkog mjesta. Pa tu, kažem, sigurno bi bila bolja izlaznost da, primjerice, isti broj biračkih mjesta, jer, kažem, birači imaju naviku da glasaju na istom biračkom mjestu i onda se zapravo demotivira kad dođu do svog biračkog mjesta, zapravo ono je zatvoreno, nije to njihovo biračko mjesto, nego moraju ići negdje puno dalje, pogotovo ako se imaju voziti, onda moraju biti stvarno visoko motivirani da izađu na izbore, što, kažem, kod ovih izbora često onda nije slučaj. I tu bi po meni jedan od većih razloga zašto smo imali ovako slabu izlaznost. Ali primjerice i kad gledamo grad Pazin, gdje smo imali ponovljene izbore za gradsko vijeće, gdje se, dakle, vodila jedna velika, jaka politička bitka za cijelo općinsko vijeće, gdje se cijelo općinsko vijeće biralo, pa izlaznost je bila ispod prosječne, nekih 38%. Gospođo Lekaj Prljaskaj, kakva su vaša iskustva prateći ove izborne cikluse, ne samo ovaj o kojem sad govorimo, dopunski manjinski izbori, već inače kad su izborni ciklusi, koliko su pripadnici nacionalnih manjina motivirani odabrati kandidata koji predstavlja nacionalnu manjinu? Evo, kroz ova iskustva mogu reći da su jako slabo motivirani s obzirom da su i slabo informirani i mediji ne rade dovoljno svoj posao da informiraju pripadnike nacionalnih manjina. Manje više pripadnici nacionalnih manjina su se navikli na to da svake 4 godine biraju vijeća i svoje predstavnike, sad ovisi gdje se to bira. Tako da smatram da tu nije dovoljno uključena niti država, niti DIP dovoljno da bi informirala nacionalne manjine, a i mediji nisu dovoljno uključeni i na državnom i na lokalnom nivou. Dobro, sad kad govorimo recimo o popisu stanovništva, tu su se prilično, dakle, predstavnici manjina angažirali, ne svi, ali evo imamo snažnu kampanju
dakle, za srpsku nacionalnu manjinu i bošnjačku. I vi ste upozorili neki dan, dakle, u Saboru zajedno sa predstavnicom slovenske nacionalne manjine da treba izaći. Koliko je to predstavnicima manjina jasno da se to tiče njihovih prava koja jesu zajamčena zakonom, ali mogu biti umanjena ukoliko ih se izjasni manje nego što ih doista ima? Pa kao što sam i taj dan kad sam apelirala da se trebaju popisati pripadnici nacionalnih manjina, rekla sam iz razloga jer radom na terenu sam shvatila da većina njih su slabo informirani i ne znaju razliku između državnosti i nacionalnosti. Mm-hmm. Ali tu ima i dosta drugih tehničkih razloga. Naprimjer, u matične knjige njihova djeca nisu upisana. Znači, rubrika je prazna, pa onda i razlozi uvjerenja, jer većina njih se osjećaju ili kao Hrvati ili sad ne znam ono. E sad, kad smo kod tih uvjerenja, kako to može biti? Je li to kod miješanih brakova da je netko, ne znam, Albanac, ali da se osjeća Hrvat ili... Pa ima slučajeva i kod miješanih brakova, ali ja bih uzela jedan primjer, na primjer Albanac koji su došli u 19. stoljeću u Hrvatsku, koji su se kroz godine kroatizirali, ali oni i dalje, znači, imaju svoje običaje i narječe, ali se osjećaju kao Hrvati. Oni jesu svjesni da su porijeklom iz Albanije, Albanasi, ali imaju onaj osjećaj hrvatstva. Zato sam apelirala na pripadnike ne samo albanske manjine, nego i drugih manjina zajedno s kolegicom, da drže ono uvjerenje i da se osjećaju kao pripadnik te nacionalne manjine koje pripadaju. Da, ono što je važno naglasiti. Da, i da znaju razlikovati državnost i nacionalnost. Mm-hmm. Evo, ono što je važno naglasiti, nije to samo brojka na papiru, dakle, koja je zastupljenost, nego se tiče mogu ostvariti druga prava bez obzira na sredstva, nego mogu se steći druga prava po Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina i na državnom i na lokalnom nivou. Mm-hmm. Isto sam naglasila onaj dan u slučaju pada broja nacionalnih manjina na lokalnim jedinicama, onda ne mogu ostvariti svoje pravo za izbor vijeća, nego moraju birati pripadnika ili predstavnika manjine, a ne jedno vijeće. Inače, koliko Albanaca, odnosno koliko Kosovara u Hrvatskoj ima prema posljednjem popisu? Ovako, mi Albanci smo, bez obzira jesmo iz Kosova, iz Sjeverne Makedonije ili iz Albanije. U 2011. godini je upisano oko 17.538 Albanaca, ali smatramo da ih ima više nego što je upisano kao pripadnici albanske manjine, pa zato sam izašla s tim apelom da se izjasne kao pripadnici manjine. Okay. Dakle, gospodin Milošević, imate snažnu kampanju, vjerojatno nikad snažniju. Ne budi samo Srbin, budi e-Srbin, to je geslo, tu su i bilbordi, oni su postavljeni uglavnom na dijelove Hrvatske gdje pripadnici srpske manjine žive u značajnijem broju, ali i ljudi su na terenu, dakle, i među popisivačima. Kakve su vaše informacije s terena? Hoće li biti dobar odaziv? Pa, za sad su informacije dobre. Sama kampanja je po meni afirmativna, dakle, nije usmjerena protiv nikoga. Ona je informativna jer informira građane srpske nacionalnosti da iskoriste ovu mogućnost koja je sad prošla, dakle, da se samo popišu digitalno, a istovremeno je i ohrabrujuća, dakle, da se građani slobodno, bez straha, izjasne da su pripadnici srpske nacionalne manjine. I mislim da ta ova treća komponenta je zapravo najvažnija. Dakle, i bez obzira, popis stanovništva predstavlja temelj brojnih prava, dakle, od političke predstavljenosti, prava na zastupljenost u zapošljavanju, prava na jezik i pismo, ali mislim da je ova komponenta najvažnija u biti da se ljudi danas u 2021. evo sad ćemo ući u 2022. slobodno izjasne bez straha da mogu biti, dakle, Srbi u Republici Hrvatskoj i da se ne boje
da će zbog tog izjašnjavanja biti bilo diskriminirani ili stigmatizirani. I imate li sumnje da bi negdje moglo biti straha pa da evo zbog toga netko se ne izjasni? Pa činjenica je da smo mi imali dakle manjine, zastupnici manjina podržavaju vladu, činimo koaliciju, ja sam član vlade. Vlada vodi jednu uključivu, inkluzivnu politiku. Unatoč tome, dakle, svi problemi nisu nestali, diskriminacija nije obrisana. Mi smo jučer imali jednu nogometnu utakmicu nakon kojeg su navijači vikali jednom treneru da je on Srbin i da mu Čakija ne gine. Dakle, imamo poruke mržnje zbog kojih ljudi se onda osjećaju nelagodno i pitaju se da li mi je onda biti lakše biti netko drugi, da li mi je lakše biti Hrvat nego primjerice Srbin ili Rom. I zbog toga ste između ostalog pojačali ovu kampanju, ali vi ste i nezadovoljni sa pravima koje nisu provedene još nakon prošlog popisa. To je sad veliko pitanje Vukovara, dakle da. Popis prema popisu iz 2011. Srba ima više od trećinu i po zakonu dakle imaju pravo na upotrebu srpskog jezika i ćirilice pored dakle, hrvatskog i latinice. Očekujete li da će to sad nakon ovog popisa biti uvedeno? Pa ne bi uopće spekulirao, dakle pričekao bi rezultate popisa. Što se tiče samog Vukovara, imamo odluku Ustavnog suda koji malo regulira tu jednu specifičnu situaciju što se tiče Vukovara, ali osim Vukovara mi tu imamo, dakle, imamo 21 općinu i dva grada, dakle u Vukovar i Vrbovsko, dakle, koji imaju Srbe više od jedne trećine, gdje Srbi imaju pravo na upotrebu svog ćiriličnog pisma i srpskog jezika. Koliko sve ukupno, dakle, jedinica lokalne samouprave bi se po vama, po nekim vašim procjenama, s obzirom na broj Srba, moglo ostvariti ovo pravo pa, na službenu upotrebu jezika? Teško je sad spekulirati. Trenutno imamo 25 općina i dva grada, dakle, sve manjine imaju pravo, što najviše srpska u 21 općini i u dva grada. Tu negdje na vagi je i osim grada Vukovara i grad Vrbovsko i općina primjerice Donji Kukuruzari, dok ostale općine imaju po meni poveliki broj u postotku da bi moglo doći do pada ispod jedne trećine. Ali kažem, to je sad u ovom trenutku jako teško spekulirati. Očekujemo da je došlo do pada opće populacije i sad koga je negdje u kojoj sredini otišlo za boljim životom više, to je jako teško reći. E sad, to će u Vukovaru sigurno biti problem. U Vukovaru mislim, će sigurno biti, tako je. Sigurno dakle, vukovarski gradonačelnik već upozorava dulje vrijeme da jednostavno on smatra zapravo da je lažan i ovaj popis da ne koji je prije 10 godina bio, da ne odgovara stanju stvari, da su ljudi odselili, da su to fiktivni. Dobro, dakle, možda bi po njegovoj logici mogli reći da je i popis iz 2001. kad je bilo Srba manje od jedne trećine bio lažan. Dakle, ako pogledamo kroz povijest, negdje možda i popis iz 1991. i 1981. uvijek je broj Srba tu negdje bio oko jedne trećine, postotak gore-dolje. Dakle, što će sad pokazati postotak, vidjet ćemo. Sigurno da je došlo do pada broja opće populacije, u kojem omjeru, teško mi je spekulirati, ali ne bi zauzimao stav da ako bi bio nekakav rezultat koji nekom ne odgovara, da bi proglasio sam popis lažnim. Dobro, tu se nametala i jedna tema vezano za provođenje ovih prava. Da li je došao dobar društveni trenutak za to? Evo, vi ste i potpredsjednik vlade za društvene djelatnosti. Pa je li povoljan društveni trenutak za provođenje tih prava? A da ne imamo one scene kakve smo imali rušenje ploča i tako? Mislim da svakako da je. Sljedeće godine će biti 20 godina od usvajanja Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Dakle, 20 godina od zakona koji regulira ta prava i mislim da je došlo vrijeme da ta prava polako uvodimo u društveni i politički život Republike Hrvatske u potpunosti, kao što imamo i ovo jučer je regulirano Ustavnim zakonom, dakle dopunski izbori gdje se ostvaruje ta politička predstavljenost manjina
na lokalnoj razini koja isto nije išla glatko. Dakle, isto negdje do 2013. smo imali problema sa tom primjenom prava na terenu i ona je 2013. ostvarena onako kako kaže Ustavni zakon i sada evo imamo 8 godina nakon toga, više niko ne pravi problem oko toga, svi znaju da je to nešto normalno, da manjine imaju svog predstavnika u lokalnom vijeću. Tako da mislim i da ova ostala prava, a kažem ne bi to svodio isključivo na grad Vukovar, nego i na druge sredine. Da, Vukovar nam je u fokusu jer je, bit će problematično. Gospođo Leken Prljaska, jel vi mislite da postoji i dalje, to jest da treba raditi na društvenoj klimi koja evo, na bilo koji način, bilo kog pripadnika manjina etiketira? Pa ja mislim da treba i dalje konstantno raditi na društvenu klimu jer stvarno trebaju se primjenjivati ta prava. Nije tu samo srpska manjina koja se smatra diskriminiranom, nego se smatraju i druge manjine. Ja bih naglasila članak 22. Ustavnog zakona gdje većina pripadnika nacionalnih manjina se pozivaju na taj članak pri zapošljavanju jer radi se o diskriminaciji. Mislim, svi znamo... Na koji način je uočljiva primjerice ta diskriminacija? Pa, primjerice, pri zapošljavanju po imenu i prezimenu, mislim, pritužbe koje imamo od predstavnika nacionalnih manjina uvijek se osjećaju. Da su bili u nepovoljnom položaju i ako su ispunjavali sve zakonske uvjete i sve što je slijedilo i što se tražilo prilikom natječaja ili poziva za zapošljavanje. Na kraju a kad se nisu... tako nešto dogodi, kakvu oni građansku mogućnost imaju? Pa imaju tužiti pravo se pravobranitelju, unijeti tužbu. Da, također obratiti se pučkom pravobranitelju, uredu za ljudska prava i tako dalje. Da se... Gospođo Leke Prljaska, vi ste između ostalog predstavljate i bošnjačku nacionalnu manjinu. Kod njih je zanimljiv taj slučaj, evo, imala sam nedavno razgovor vezano za njihovu kampanju. Oni smatraju da je dakle, broj Bošnjaka značajno veći nego što je bio na prošlom popisu, budući da se još uvijek neki izjašnjavaju kao muslimani. Oni smatraju da bi trebali imati svog predstavnika, naravno ako se brojčano pokaže da je to tako. Mislite li da su izgledne šanse, evo, oni su isto kampanjom pokušali informirati i osvijestiti na koji način se Bošnjaci koji to jesu trebaju izjasniti? Ovako, ja bih rekla po Ustavnom zakonu, znači ova naša grupa, ajmo reći ex-Jugoslavija, ima jednog predstavnika. Prije mene uvijek smo imali predstavnika iz bošnjačke manjine, tako da do tada niko nije pitao za druge manjine da li trebaju imati svoje predstavnike. Smatram da albanska manjina treba se odvojiti iz te grupe jer tradicionalno, kulturno i jezično ne uklapa se u tu grupu, ali znamo kakav je zakon i znamo kakav je izborni zakon, znači birači su ti koji biraju svog predstavnika bez obzira kojoj manjini pripada predstavnik. Ja bih vas molila malo da još prokomentiramo. Evo, danas je nama gostovao u Newsroomu predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, Tomislav Žigmanov. On je reagirao na jedan slučaj, bilo je puno reakcija, naime, u udžbeniku gramatike skupine autora Srećina Dela za učenike osmih razreda navodi se točno ovako da srpski, slovenski, makedonski, bugarski jezik pripadaju skupini južnoslavenskih jezika, a da Hrvati, Bošnjaci i neki Crnogorci srpski jezik nazivaju hrvatski, bosanski, bošnjački i crnogorski. Dakle, u pitanju je negiranje hrvatskog jezika kao takvog. Evo, poslušajmo najprije od gospodina Žigmanova reakciju pa ćemo komentirati. Svi udžbenici za osmi razred u dijelu gdje se govori o južnoslavenskim jezicima eksplicite navode da su to bugarski, makedonski, slovenački i da u domenu srpskog jezika sve ostali jezici na teritoriju bivše Jugoslavije pripadaju srpskom jeziku, pri čemu se dopušta da ih
različiti narodi imenuju svojim imenom. Naravno da tako što nismo mogli odšutjeti, tome se nismo obradovali, već smo morali ponovno ukazati na neprimjeren i vrlo prijeporan odnos kada su u pitanju službene politike i institucije Republike Srbije u odnosu prema Hrvatskom. Sve onome što spada u identitetski prostor. Reagirali smo sa zabrinutošću jer se na ovaj način, među ostalim, snažno niječe jedan od temeljnih markera u identitetu svakog Hrvata, pa i Hrvata u Vojvodini, to jest Republici Srbiji, kada je u pitanju jezik. Znači, Hrvati u Srbiji moraju govoriti srpskim jezikom. To stvara ne samo konfuziju, već i nelagodu, a u svojim posljedicama ima snažan asimilacijski naboj. Evo, ponovo podsjetiti javnost u Hrvatskoj da Hrvati u Srbiji imaju status najomraženijeg naroda, da najveći broj građana srpske nacionalnosti u Hrvatima vidi ono negativno. Sjetite se da smo bili optuženi prije 2 godine, to jest prošle godine, u travnju mjesecu, da veličamo NDH u našem obrazovnom sustavu na hrvatskom jeziku, bez ikakvih razloga, bez ikakvih utemeljenja, bili smo medijski tako oprani kao da veličamo NDH i sve zločine, kada je isto tako izostala snažnija reakcija i tijela u Republici Hrvatskoj, ali i ovdje u Srbiji. Evo, čuli smo gospodina Žigmanova, zapravo snažna je reakcija političkog vodstva Hrvata u Srbiji. Osudili su ovo definiranje hrvatskog jezika u udžbeniku, ali evo, gospodine Milošević, kako vi gledate na to? Osuđuju općenito društvenu klimu, dakle, u Srbiji, u Vojvodini prema Hrvatima? Pa, ja poznajem gospodina Žigmanova, poznajem i gospođu Jasnu Vojnić, koja je predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća. Mi se nekad i čujemo, razmijenimo poruke. Ja se i solidariziram s njima kad se dogodi nekad napad iz mržnje. Nakon susreta Vučić i bivše predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović bio je potpisan određeni sporazum koji je Srbija u većoj mjeri, ako ne možda i po svim točkama, ispoštovala, što je i gospodin Žigmanov javno hvalio. Kupljena je rodna kuća Bana Jelačića, dodijeljen je prostor u centru Beograda. Dakle, vidjeli su određeni pozitivni pomaci i naravno uvijek me žalosti kad se dogodi nešto na što oni imaju pritužbu. Ja kao pripadnik manjine uvijek se solidariziram sa drugim pripadnicima manjina i smatram da je nama u interesu kao manjinama dobrosusjedski odnos između dvije zemlje. Što se tiče samog obrazovanja, pogotovo onog koji prikazuje manjine ili nekog elementa koji se odnosi na manjine, to je onda još posebno dodatno osjetljivo pitanje. Da, ovo je pitanje, recimo, i nije samo na simboličkoj razini. Dakle, nije pitanje hrvatskog jezika, zemlje, istina, Europske unije. Slažem se, kažem, isto prije 3 godine sam bio čitao, izašlo je u medijima i pročitao sam jedan znanstveni članak gdje taj znanstveni članak je napravio prikaz kroz povijesne udžbenike, dakle, građana srpske nacionalnosti koji su zapravo prikazani u negativnom svjetlu i što stvara, naravno, onda i negativne predrasude. Kod nas? Kod učenika koji uče iz tih udžbenika, naravno onda poslije i kod odraslih osoba. Tako da je to posebno osjetljivo pitanje kad se dogode situacije kao što je ova. Ono na što je posebno isto apelirao gospodin Žigmanov, on je spominjao i situaciju kada su Hrvati u Vojvodini bili etiketirani, napadani vezano za veličanje NDH i tako dalje. Koliko je važna tu odmah promptna reakcija, dakle, matične države, dakle, vlade, da apelira i da na neki način, evo, i bilateralno pokuša ispraviti stvar? Pa vlada treba odmah apelirati, poduzeti sve korake da bi se zaštitilo prava Hrvata u Vojvodini. A ja bih samo u konkretnom slučaju navela jedan slučaj nevezano s Vojvodinom i s ovim slučajem, ali isti problem imamo i na Kosovu, gdje Hrvati u Janjevo uče po srpskom programu.
Tako da koji su sami prihvatili taj program i na što sam i ukazala u Hrvatskoj da ako žele čuvati svoj identitet i svoju kulturu i jezik, onda moraju učiti po hrvatskom programu. Od kud sad treba krenuti inicijativa? Dakle, trebaju li tamošnji Hrvati koji ih predstavlja tražiti svoja prava? Jeste li vi što pokušala u tom smislu? Pa, po meni trebaju Hrvati koji žive dolje na Kosovu tražiti svoja prava od matične države i ja sam pokušala ukazati na problem i upoznati su s problemom. Samo je pitanje kad će se početi to izrealizirati. Znači, tu mora ići profesor hrvatskog jezika, pa mora ići i školski program isto ono za djecu koji su hrvatske narodnosti, iako je to mali broj. Ali ako žele zaštititi svoja prava, onda se mora raditi na tome u suradnju sa matičnom državom. Mm-hmm. Podršku vlade Kosova imaju, tako da je samo pitanje ko će prvi pokrenuti mm-hmm. inicijativu. Kada govorimo o Kosovarima u Hrvatskoj, kako je sa jezikom i pismom? Da li se to uspjeva udržavati kod mladih generacija? Pa Albanci koji žive u Hrvatskoj uče svoj materni jezik po modelu C, znači imaju dopunsku nastavu po modelu C u 20 škola u cijeloj Hrvatskoj, Hrvatskoj i u jednoj gimnaziji. Radimo na tome da na Filozofskom fakultetu otvorimo i lektorat albanskog jezika, tako da na neki način uspijevamo to očuvati. I svake godine se povećava broj zainteresiranih koji bi htjeli naučiti svoj materni jezik. Plan za drugi dio emisije večerašnje je dakle, ovaj dijalog između Prištine i Beograda i općenito perspektiva evropska, dakle zapadnog Balkana. Nakon kratke stanke vraćamo se uskoro. Cijeni gledatelji, nastavljamo razgovor u emisiji Izvan okvira večeras sa saborskom zastupnicom albanske još četiri nacionalne manjine Erminom Lekaj Brljaskaj i s potpredsjednikom Vlade za društvene djelatnosti i ljudska prava Borisom Miloševićem. Naša iduća tema napetosti na sjeveru Kosova, to je ono što pratimo posebno posljednja dva tjedna. Evo malo samo slike od danas na sjeveru Kosova. Počela je dakle primjena dogovora Beograda i Prištine o registarskim tablicama kojim je koncem prošlog tjedna u Briselu s posredovanje posebnog izaslanika EU-a riješena 13-dnevna kriza i okončana blokada graničnih prijelaza. Dakle, u subotu su se povukle specijalne jedinice s prijelaza Jarinja i Brnjaka između Srbije i Kosova, povukle se barikade, od danas su uvedene naljepnice, privremene registarske tablice za vozila iz Srbije s oznakom RKS na kojima je inzistirala Priština kao na recipročnoj mjeri, zamijenjene su naljepnicama koje su vozači dužni pod nadzorom policije staviti preko simbola grba i natpisa SRB na registarskim pločicama. Bilo je gužve, naljepnice izdaju policije obje strane, proceduru i primjenu mjera nadgledavaju i predstavnici pravosudne misije EU-a. Evo malo atmosfere s granice. Ova procedura koja je uvedena, kako vam to izgleda? Ovo je trenutna procedura, i ovo je ništa. Nemamo pojma, vidjet ćemo kako će da bude. Važno da odgovara, da možemo da funkcionišemo. A ova procedura sa naljepnicama, kako funkcioniše? Ne znamo, nismo, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo da će da bude dobro ili neće, kako će da bude, hajde. Pa dobro je, sve super, ovo je sad bolje nego pre što smo uzimali probne tablice i jedna i druga strana. Ide, bolje, brže ide. Ništa drugo. Očekujete da će ovako dostane ili možda... Pa nadamo se, ne znamo, sad sve zavisi od ljudi drugih, ne od nas. Evo vidimo, ovo je privremena mjera, to znamo, dakle idućih 6 mjeseci vidjet ćemo kako će se nastaviti balansirati ovaj sukob. Gospodine Milošević,
Kako vi gledate na poteze srbijanskog predsjednika? Je li on ovdje potegao nekoliko političkih provokacija, dakle, maltene ucjenjivao NATO i slično? Pa ne bi ja to tako ocjenjivao. Mislim i sad smo imali jednu situaciju koja je eskalirala nakon dugo vremena. Da, to je ličilo na nešto opasno, da, dakle, migovi, helikopteri. I hvala Bogu da je deeskaliralo. Ja sam očekivao da će se postići određeni dogovor. I dogovor se, hvala Bogu, postigao, stanje se normaliziralo. Kao što smo vidjeli kod ljudi, njima je najvažnije zapravo da život teče, da se život ne zaustavi. Ja se nadam da će tako ostati. Pojedini političari ili komentatori sad to komentiraju ovako ili onako. Mislim da je tu... Da, neki ocjenjuju da je Vučić zapravo nije izvukao, da je izvukao lošiju stranu u ovom dijalogu. Ja mislim da je to jedna win-win situacija, pogotovo za ljude. Najvažnije je da se stanje smirilo i ja očekujem, dakle, da će se pregovori nastaviti, da će doći do trajnijeg rješenja, da će se doći do kompromisa koji će se temeljiti na briselskom sporazumu. Dakle, i taj sam briselski sporazum se teško postigao, ali se postigao kompromisom. Očekujem da će njegova primjena isto da neće ići glatko, ali i Vučić i Kurti da su, dakle, svjesni da sve što zapravo za dobrobit ljudi se može postići jedino isključivo za pregovaračkim stolom. Ali sporo idu ti pregovori. Evo, gospođa Lekaj Prljaskaj, kosovski premijer, smatra da, on čak kaže, nije problem Srbije nego Vučićeva politika. Da, slažem se s njegovom konstatacijom kad kaže da nije problem Srbija nego Vučićeva politika, jer smatram da Vučić uvijek stvara neke probleme i to radi neki svojih osobnih interesa. Sad je predizborno vrijeme. Da, predizborno vrijeme, tako da, evo, u konkretnom slučaju po prvi puta je bio stav vlade Kosova čvrst i zatražen je reciprocitet i da se poštuje sporazum ne samo s kosovske strane nego i sa srpske strane, i slažem se da sve treba riješiti pregovorima i sporazumom i treba riješiti mirnim putem, jer običan narod, bez obzira koje su nacionalnosti na Kosovu i u Srbiji, žele živjeti. Kad kažete običan narod, vi imate članove obitelji na Kosovu, što za njih, dakle, tamo je puno prometovanja i dnevnih migracija i zbog posla. Tako da ovo pitanje s registarskim tablicama je vrlo značajno za njihov dnevni ritam. Da, jer na Kosovu ima dosta građana iz Srbije koji rade na Kosovu i obrnuto iz Kosova koji rade u Srbiji, i dnevno, koliko imam informacija, oko 11.000 ima prometa, tako da smatram da radi toga i zajedničkog interesa treba rješavati situaciju mirnim putem, s tim da jednom i Srbija pregovara s Kosovom kao s jednim svojim partnerom i s neovisnom i suverenom državom, a ne uvijek da se stvaraju problemi koji su nepotrebni i za jednu i za drugu stranu. Dobro, vjerojatno nijednoj strani nisu u interesu nemiri. Međutim, kako gledate vi sad na te pregovore? Oni traju i traju, traju desetljeće. Jel vi vidite nekih pomaka u tim odnosima između Prištine i Beograda, gospodine Milošević? Pa to što traju pregovori već dugo... Evo i ovo sad što je dogovoreno, nije dogovoreno u četiri oka. Da, činjenica je da pregovori dugo traju. Imamo mi drugih međunarodnih primjera gdje su pregovori u ovakvim situacijama dugo trajali i nisu bili veliki pomaci ili su pomaci bili mali, ali mislim, kažem, da to život neće zaustaviti. Najvažnije je da se u ovoj situaciji našlo dobro rješenje. Ono što zapravo treba na cijelom tom području, pa i Srbiji, koja već 8 godina vodi pregovore za ulazak u Europsku uniju, treba im, dakle, ponuditi jednu evropsku perspektivu, kad će onda i ovi problemi se činiti, dakle, manjim nego što stvarno jesu. A, kažem, treba uzeti u obzir, pa uzmimo samo primjer
isto i susjedstva, Makedonija koliko je dugo vodila pregovore sa Grčkom oko svog imena. Dobro, Makedonija doista, oni su napravili veliki, tako veliki je ustupak, promijenili tako ime. I oni su napravili, tako je, oni su dugo pregovarali, napravili su jedan kompromis, jedan ustupak koji mislim da međunarodna zajednica Europska unija nije adekvatno honorirala. Dobro, a kako vi gledate, mislim, tu je sad, kažete, ponuditi europsku perspektivu, naravno to je i u interesu, kažu stalno, Europske unije pa i Hrvatske i za zemlje u regije da idu prema Europskoj uniji. Međutim, dakle, nastaje problem nakon proglašenja neovisnosti Kosova u veljači 2008. Vi ste potpredsjednik vlade koja je priznala odmah Kosovo. Dakle, treba li Vučić priznati sad Kosovo i kad će se to dogoditi i hoće li se dogoditi? Pa, dakle, Srbija nije priznala Kosovo i taj politički stav mislim da treba respektirati. Tu činjenicu nisu je priznale ni, mislim, 5 članica Europske unije Kosovo, ali mislim... A zašto treba respektirati? To je politički potez koji, da je bilo suprotno, bi Vučiću nanio štete ili kako? Pa, kažem, opet to je unutar političko pitanje Republike Srbije koje ja ne bi previše ulazio, ali kažem, taj stav mislim da treba respektirati, a s druge strane ne mislim da to ograničava ni pregovore, ni razgovore i o međusobnom uređenju odnosa, kao što je ova situacija oko ovih tablica, dakle da se građanima olakša život, jer, kažem, život se ne može zaustaviti, samo se treba pokušati pronaći jedan najbolji mogući pravni okvir i treba nastaviti razgovarati. Kažem, dugo je i Makedonija razgovarala oko svog imena, pa se našlo rješenje. Ja vjerujem da će se u budućnosti ovdje naći rješenje, ali po meni i ne samo Srbiji i Kosovo, nego i Albaniji, Bosni i Hercegovini, pa i Makedoniji, Crnoj Gori treba dati jednu europsku perspektivu, jer smatram da bez takve perspektive će u svim tim zemljama rasti euroskepticizam. One neće biti bolje, mogu pomenuti, može biti samo zapravo jedan lošiji smjer, što ne koristi ni Republici Hrvatskoj. Mi se nadamo, ja vjerujem da hoćemo ući u Schengen, ali mislim da nije dobro za Republiku Hrvatsku da bude graničar Europe na neki način. Gospođo Lekaj Prljaskaj, taj sam čin priznanja Srbije, dakle priznanja Kosova, koji ako se dogodi, što bi značilo i za međusobne odnose i za put pristupanja Europskoj uniji? Sam čin priznavanja Kosova otvorilo bi put i Srbiji i Kosovu da pristupi u Europsku uniju i u europske integracije, po meni. Ja bih ispravila i kolegu kad je rekao da 5 članica Europske unije nisu priznale Kosovo. Je istina da nisu priznale Kosovo, ali one imaju svoje unutarnje probleme sa svojim pokrajinama, jer priznavanjem Kosova onda trebaju priznati unutar svojih država. Tako da to je jedan od tih razloga. Još bi naglasila da je Kosovo priznalo više od 100 država i Amerika, koja ima jako veliki utjecaj diplomatski isto na Zapadnom Balkanu, i mislim da bi s priznavanjem Kosova od strane Srbije otvorili bi se putevi Zapadnog Balkana prema Europi, ne samo Srbiji i Kosovu, tu je i Crna Gora i Sjeverna Makedonija koja već pregovara s Europskom unijom, pa Albanija. I mislim da što prije priznaje Kosovo, bit će bolje za sve ove države. A vidite li vi tu kakvih pomaka? Ocjenjujete li vi da je Vučićeva politika kooperativna u ovoj fazi? Evo sad su postigli neki dogovor, a mogli su otići u nemire. Što se tiče kooperativnosti Vučićeve politike u konkretnom slučaju, to je bilo pod pritiskom međunarodne zajednice i smatram da nije kooperativna kako se predstavlja. I dok je jedna
moćna osoba kao što je Vučić na vlasti, teško je doći do priznavanja Kosova, ali treba nastaviti s pregovorima i uvijek treba rješavati sve s pregovorima. Dakle, medijacija, samo uz pomoć medijacije međunarodnih političara, Angela Merkel je tu puno napravila, puno je radila na tome kada govorimo o perspektivi Zapadnog Balkana, međutim nije dovršila posao do kraja. Gospodin Milošević, kako vi sad vidite potencijalno idući lider kogod bio, hoće li se zalagati jednako kao i Angela Merkel? Pa činjenica je da je ona bila dugo, 16 godina je bila kancelar Njemačke, da je imala veliki autoritet i ugled u svijetu, ali naravno živimo u demokraciji i nije ona mogla vječno biti kancelar. Kogod bio sad novi lider Njemačke, oni će se sad jedno vrijeme, da tako kažem, zabavljati oko sastava buduće koalicije, a onda potom i sastava buduće vlade. Mislim da će imati jednak pristup, jer mislim da je u interesu i Njemačke, i Francuske, i svih država članica Europske unije da imaju stabilnu cijelu Europu, i onaj dio Europe koji nije u Europskoj uniji, da nema ovakvih kriza, nego da postoji jedan mir i stabilnost. I kažem, nadam se da će novi lider Njemačke, tko god bio, tu politiku nastaviti. Dobro, mi sad pratimo svako malo te razgovorne cikluse, samite. Evo, sad će se sastati tema Zapadnog Balkana, bit će u Brdu kod Kranja. Međutim, i šalje se poruka da je, za ovih šest zemalja da imaju europsku perspektivu. Međutim, to sve skupa ide jako, jako, jako sporo. I ako sad ovo što ste sve nabrojali, i Njemačka zaokupljena svojim izborima, i Francuska iduće godine sa svojima, i Amerika i njezin stav, jel vidite vi tu da će se to dogoditi u idućih nekoliko godina? Pa teško mi je sad spekulirati. Činjenica je da možemo imati jedan određen intermeco od nekoliko mjeseci do godinu dana, ali uz jednu proaktivnu politiku stvari bi se po meni mogle promijeniti. Mi sad imamo nekakvu inicijativu, odnosno prijedlog slovenske vlade za kolektivnim ulaskom u Europsku uniju. Možda taj prijedlog nije najbolji, ali ipak je proaktivan prijedlog i trebalo bi razmišljati o takvim mehanizmima kojim bi ipak motivirali sve ove države cijelog Zapadnog Balkana. Zašto nije najbolje? Su neke zemlje dalje stigle od ostalih? Pa nemaju svi jednaku brzinu i reformi i gospodarskog razvoja, ali i možda nije za Europu najbolji u smislu da istovremeno možda primi sve. Kažem, sad spekuliramo. Mm-hmm. Činjenica je da je prijedlog slovenske vlade da se to negdje ostvari najkasnije do 2030. A evo, kad pogledamo, Srbija već pregovara 8 godina, to je u nekih narednih 8 godina. To je sve ukupno 16 godina. To je jako dug period za pregovaranje. Tako da mislim da samim time ni Srbija i ostale zemlje neće postati, ako ostanu predugo u čekaonici, bolje zemlje. I mislim da potezi kao što je ovaj koji je napravila Makedonija u pogledu sporazuma sa Grčkom oko svog imena je trebalo, po meni, adekvatno honorirati jednim bržim pristupanjem u Europsku uniju, upravo kako bi dali tu jednu... Kako bi ohrabrili. Tako je. Kada govorimo o tom pristupanju, cijelo vrijeme se prati situacija da ne bi došlo do nekakvih eskalacija, do nemira, a ima svako malo. Evo, imali smo zanimljivo i ovo izvješće naše SOA-e, koje je navela određene opasnosti iz regije, pa se tako spominje i srpsko-albanski dogovor oko Kosova i društveni rascjep u Crnoj Gori.
Dakle, nikome nije u interesu da se situacija ovdje destabilizira. A svako malo nastane, dakle, i poneka zapaljiva rečenica, kao što je bila sintagma takozvanog srpskog sveta. Gospođo Lekaj Prljaskaj, kako ste vi to doživjeli, dakle, tu ideju, odnosno spomen srbijanskog ministra Aleksandra Vulina, koji to nije slučajno izrekao? Onda su krenule analize, je li to kulturno ujedinjavanje, je li to asocira na teritorijalno ujedinjavanje, je li to čista provokacija? Pa evo, svi se mi sjećamo rata od prije 20 godina i mislim da narodu je dosta toga. Legitimno je da se kulturno ujedine narod u različitim državama, ali huškanje protiv drugih naroda gdje oni žive i da se prekroje granice i sve to, to je stvarno onda ide u drugoj dimenziji i smatram na neki način da Vulin želi prekrojiti i napraviti jednu državu koja ne postoji, mislim. Gospodine Milošević, kako ste vi to doživjeli? Pa ta sintagma je bila na neki način u javnoj upotrebi, ali ona je po meni na neki način već izlazi iz javne upotrebe. Ne vidim da se zadnjih dana koristi. Dobre, je li to mislim da je dobilo to bilo preveliku više, pozornost? Mislim da je to bilo više za možda neke dnevne političke unutarnje potrebe korištena sintagma. Ali doista su je osudili povjesničari, političari? Pa, naravno, sve što podsjeća da 90 se odmah se skače, ali kažem, jedino što je realno je, dakle, da Srbija ima utjecaj u Bosni i Hercegovini onako kakav mora imati kao potpisnica Dejtonskog sporazuma i u okviru toga da ima, recimo, utjecaj, odnosno da štiti i podupire srpsku manjinu u Republici Hrvatskoj u okviru i onako kako nalažu međunarodne konvencije, međunarodni, odnosno međudržavni sporazum između Hrvatske i Srbije i naravno poštivajući pravni poredak Republike Hrvatske, odnosno kako to reguliraju naši zakoni, isto tako i obrnuto. Imamo, dakle, mi u Hrvatskoj imamo zakon o odnosima Republike Hrvatske sa Hrvatima u dijaspori, odnosno u inozemstvu. Imamo i poseban središnji državni ured koji provodi tu politiku. Dakle, smatram da je to sve legitimno i zapravo jedino utemeljeno na realnosti, sve ostalo nije. Dobro, ipak znaju to i ovi akteri koji su to izrekli, zapravo jedan. Isto tako postoji ta ideja koja se znala spominjati takozvane Velike Albanije, odnosno ideja ujedinjavanja, dakle, Albanije, zemalja naseljenih, dakle, albanskim stanovništvom, Kosovo, Sjeverna Makedonija, dakle, nešto malo u Crnoj Gori, takav scenarij, što bi zapravo značio? Pa isto bih rekla da ta sintagma je u javnosti zlonamjerna, jer žele se poništiti interesi, nacionalni interesi Albanaca. Ako idemo unazad povijesno gledati, prilikom proglašenja neovisnosti Albanije, Albanija je bila veća nego sad što je u ovim granicama. I nakon prvog Balkanskog rata već je podijeljena na 4 dijela, znači jedan dio je pripadao Kraljevini Srbiji, jedan dio Crnoj Gori, Dugajdin, pa jedan dio sadašnjoj Sjevernoj Makedoniji, jedan dio Grčkoj. Da, dakle, tako znači, nešto bi etničko asociralo prostorno. Prije početkom 20 godina je Albanija bila veća, ali opet uvijek se ponavljam da mi živimo u 21. stoljeću i svi težimo da budemo dio Europske unije, jer smo stvarno i dio Europe, tako da će granice nestati i s nama i bez nas. Mislim, tu neće biti nikakve velike Albanije. Tome se nadate u ovoj perspektivi, tako da? Da, s te perspektive bit će mogućnosti suradnje između Albanaca iz ovih 4 teritorija.
Idemo se mi za kraj malo vratiti u ove domaće prilike i neprilike. Imamo puno problema o kojima evo svakodnevno izvještavamo. Pa je tako, bilo jako puno komentara na izjavu nedavnu ministra Aladrovića koji je rekao da je Hrvatska fenomenalno mjesto za život, to jest rečeno u određenom kontekstu. Međutim, dosta negativnih reakcija je bilo na to, jer kad nasuprot te fenomenalnosti nabrojimo sve probleme, evo ako ćemo samo obnovi, gospodine Milošević, vi ste tu angažirani u stožeru, je li Hrvatska fenomenalno mjesto za život? Da, nisam vidio koji je bio kontekst same te izjave. Mislim da posao ministra, osim da obavlja svoj posao dobro, posao i da širi optimizam. Da promovira ovaj optimizam. Činje, tako je. Činjenica je da, primjer, da mi smo zemlja koja ima puno potencijala i da ako se usporedimo sa, ne znam, periodom od prije 15 godina da smo u brojnim stvarima napredovali, ali imamo te kontraste. S jedne strane u IT sektoru imamo sad kompanije koje vrijede stotinama miliona dolara, a s druge strane, evo sami ste rekli, imamo ljude na banji u kontejnerima. Imamo ljude bez krova na glavom. Tako, imamo ljude i tamo gdje nije bilo potresa imamo, ja sam bio za vikend sam obišao jedno selo Parčiće da obiđem radove na elektrifikaciji tog sela. Dakle, prije toga sam bio u Biljanima Donjim, isto za vikend, gdje sam obišao ljude kojima je potreban vodovod, dakle pitka voda. To su sve problemi s kojima se mi i danas susrećemo i naravno svako... Je li vlada napravila sve što je u njezinoj moći? Mislim, jasno je da se sutra te kuće ne mogu sagraditi, sad će ići novi zakon. Stalno propitujemo kada bageri, kad će to krenuti. Međutim, za te ljude koji imaju privremeni smještaj u onih sitno kvadrata u kontejneru se može puno toga drugog napraviti. Činjenica je da su ti ljudi u kontejnerima, jer smo im osigurali takvu vrstu privremenog smještaja kao neku vrstu prve pomoći, jer su ljudi htjeli ostati blizu svojih domova koji su porušeni, blizu svog blaga. Ono što mi njima možemo sad ponuditi je alternativni smještaj. Ima nekoliko modela tog alternativnog smještaja i to je zapravo stalno u opticaju. S druge strane, dakle, država treba ulagati taj alternativni smještaj, odnosno treba ulagati u obnovu, samoobnovu, da postignemo željenu dinamiku, mada mi se iz ove nekako perspektive čini da i kad promijenimo zakon i ako postignemo bržu dinamiku obnove, da to sigurno za ljude neće biti dovoljno brzo. Ko god bude čekao u kontejnerima, neće mu to biti dovoljno brzo. Postoji taj loš osjećaj da će biti zaboravljeni jasno do trenutka mi, kada bageri dođu na teren. Neće biti zaboravljeni. Mi stalno donosimo neke odluke, na skoro svakoj vladi imamo neke odluke i mjere koje se tišu ljudi koji su u kontejnerima, a činjenica je, kad samo uzmemo kontejnerska naselja, imamo 14 kontejnerskih naselja na Baniji sa negdje preko 530 korisnika tih kontejnera, a ta kontejnerska naselja su zapravo najbolja što se tiče kontejnerskog stanovanja. Imaju najbolju infrastrukturu, najbolje su opremljena, baš su opremljena za stanovanje. Radi se dakle o naseljima, pa ljudi imaju kakav takav društveni život za razliku od nekih ruralnih sredina gdje imamo kontejnere koji su sami, pa onda 2 km nemamo ništa, imamo do tog kontejnera loš put. Dobro, mi ćemo bunar. To pratiti. Dakle, neće biti zaboravljeni. Neće i biti zaboravljeni. Čim prije zakon i provedba. Zakon sigurno neće riješiti sve probleme. Dakle, brojni problemi će ostati. Imamo sela. Da, zakon nije riješio što se tiče crvenih naljepnica ništa da, do sad od potresa. Kažem, i sutra kad krene izgradnja zamjenske kuća, mi to očekujemo da će kroz najdulje mjesec dana krenuti izgradnja zamjenskih kuća, te zamjenske kuće neće riješiti sve probleme. Mi ćemo i dalje imati kuću zamjensku koja je izgrađena, a nema pristup, recimo, vodovodu. To je nešto što 30 godina nije bilo riješeno i u biti teško može biti i sa samom obnovom riješeno. Dakle,
moramo razmišljati i kako te probleme riješiti. Imovinsko-pravne. A da ne pričamo o imovinsko-pravnim problemima, dakle prava je lutrija naći kuću koja ima čisto vlasništvo. Gospođa Lekaj Prljaska je na kraju ova jedna općenita što nam sve nedostaje do fenomenalne države. Pa evo ja se slažem i s onim što je kolega rekao. Mislim, sve ovisi sad i u kojem kontekstu je ministar rekao, ali smatram da ova država ima svoje potencijale i da će se to kroz vrijeme i razvit kako treba. I mi smo članica Europske unije i naši mladi žele vidjeti život izvan Hrvatske, tako da ima i dosta koji dolaze u Hrvatsku vidjeti kakav je život. Sad sve ovisi kako to doživi, tu fenomenalnost života. Vi ste partneri u vladi, član vlade i partneri u vladi, tako da je ublažena ova fenomenalna izjava da su tu predstavnici oporbe, bilo bi znatno drukčije, ali imali smo i prilike čuti u našem programu. Dragi gosti, hvala vam na ovom večerašnjem razgovoru izvan okvira. Hvala i vama. Hvala i ovo. Poštovani gledatelji, hvala vam na praćenju. Termin izvan okvira ponedjeljkom u 8 sati na večer. Vidimo se u tom formatu idući tjedan. Hvala na pozornosti i laku noć.